Dakle, sutra imamo sastanak opozicije na kojoj ćemo razgovarati o toj dimenziji. Ja mogu vam odmah reći da je stav bio da se ovlast predsjednika tretira kao njegova ovlast, kao ovlast koja ide uz njegovu funkciju, gdje on ne bi po meni i dalje trebao tu funkciju koristiti na način da odgovara na zahtjev opozicije ili pozicije, nego onda kada on procijeni da je situacija takva da traže izvanrednu sjednicu. Naravno se mi možemo formalno obratiti, ali to je nešto o čemu ćemo razgovarati sutra na opozicijskom sastanku. Mislite li da je potrebno da se formalno obratite, s obzirom na ono što ste sada rekli, da je slično stajalište i predsjednik, da je to isključivo njegova oblast, a da bi kad bi i poslušao sami, da bi se možda iskrstao na nečiji stranu? Pa mi nismo htjeli ga dovoditi u takvu situaciju, jer smatramo da to taktički nije pametno. Ja sam cijelo vrijeme govorila da to je njegova ovlast i da on samostalno mora odlučiti, upravo iz tog razloga. Jer smatram da nije dobro da se na takav način institucije pozicionira ovako ili onako, nego da odluči da li postoje uvjeti, da li su zreli uvjeti. Ja mislim da kada imate premijera koji 40 dana nije sposoban sjesti sa radnicama u štrajku i dogovoriti uvjete prekida štrajka u pravosuđu i odblokirati čitavu zemlju. Jer nije to sad jedan sektor u blokadi, nego je o tom sektoru ovisi čitavo gospodarstvo, sva prava koja građani ostvaruju. Dakle, nama je zemlja u blokadi. Ako imate premijera koji to nije sposoban napraviti u 40 dana, da onda Sabor mora svojom odlukom nadomjestiti nesposobnost premijera i zamijeniti nekakvom adekvatnom odlukom. A ako imate premijera koji 17 dana ne može smijeniti odgovorne za plinsku aferu, mada su sve činjenice poznate. Dakle, nema više ni jednog upitnika tko je barem na toj zapovjednoj razini odgovora i na političkoj razini. Pa ako on to ne može, onda njegovu nesposobnost treba, dakle, zapravo maknuti u stranu i donijeti adekvatnu odluku u Saboru. Jer imamo premijera koji konstantno nešto ne zna, a nakon što ne zna, nakon toga ne donosi odluke.